das erste. Could the witness be escorted? Molim, uvedite svedoka u sudnicu. Mr. Traldi. Mr. President. Gospodine Traldi. Gospodine predsjedavajući, dok dolazi svjedok, ispričavam se što nisam bio precizan u svojoj procjeni vremena. Mislim da će mi trebati otprilike 1200 do 1800 sekundi više nego što sam procijenio i ispričavam se. Sudac Ori, puno hvala. Usporedbi sa čim, koliko ste prvotno tražili, odnosno procijenili, koliko još minuta trebate. Gospodin Traldi, mislim da će mi trebati 15 minuta nakon sljedeće pauze, znači cijela ova sesija i još 15 minuta nakon sljedeće pauze. Sudac Ori, izvolite, nastavite, sad je počeo odbrojavati. Gospodin Traldi, svjestan sam toga, gospodine predsjedavajući, a sada bih pozvao dokazni predmet P247. Gospodine Brown, sada ćemo govoriti nešto o tome kako su provedene operacije razoružavanja. This is a first cry in a core report from 20... Ovo je... njega i u točki 1 vidite koji su datumi konflikta i pogledajte koja je bila ukupna snaga zelenih beretki u točki 3. Radilo se o 1500 do 2000 muškaraca bez oružja i sa oružjem i zatim vidimo rezultat u točki 4. Imate li kakav komentar na ovo, na ovaj dokument? Čini se da je ovo sažetak onoga što se dogodilo u određenoj brigadi. Radi se o 43. i 343. brigadi. Čini se da su uspjesi u tom području bili vrlo brzi. I temelji se to na planiranju razoružanja, to se provelo uspješno, vrlo malo je bilo žrtava i mnogo je ljudi kao rezultat toga zatočeno. Pitanje, spomenuli ste da je i vojska i policija bilo uključena u provođenje ove operacije. Imam dva pitanja o tome. Prvo, na temelju dokumenta koje ste pregledali, kakva je bila uloga vojske u tim operacijama? Odgovor. Vojska je imala osnovnu ulogu u smislu borbenih operacija u ovom području, a što se tiče dokumenata, Prijedorska brigada je koristila teško naoružanje, tenkove i haubice. Pitanje, a sada bih vas pitao nešto o tome kakvi su izvještaji dolazili iz prvog krajiškog korpusa u glavni štab o provođenju u djelo ovih operacija. Odgovor da slali su dnevne borbene izvještaje, tu se obično izvještavalo o tome da se operacije odvijaju na teritoriji, zatim da je teritorija osigurana, obezvrijeđena. Te su operacije obično trajale vrlo kratko, ali u dnevnim borbenim izvještajima od tav pitanja. Sad ću vam pokazati dva dokumenta koji se odnose na kraj tih operacija. Prvo bih pozvao dokument koji je također izdao prvi krajiški korpus nekoliko dana kasnije i poslao glavnome štabu. To je dokument pod brojem 02840. And in this document,
U ovom dokumentu, iznad točke 2 u oba jezika, postoji opis u kojem kaže da su muslimanske i hrvatske obitelji ne prezaju pred ničim da bi iznašle način kako bi se odselile iz ratom zahvaćenih područja. Također bih želio sada pozvati dokument pod brojem 65-02838. I think we have it in the BCS, but not. Mislim da je taj dokument došao na ekrane na BHS-u, ali ne na engleskom. U trećem paragrafu na stranici 1 na oba jezika. Prvi krajiški korpus kaže sljedeće. Predsjedavajući, gospodin Treli, čitate. Na području, znači, na tom području bilo organizirano oko 80 ljudi, pripadnika zelenih beretki i dio muslimanskog i hrvatskog stanovništva se iseljava, a regija Bosanske krajine donijela odluku da im se omogući iseljavanje pod uslovom da se dozvoli iseljevanje Srba iz centralne Bosne. Za one koji se iseljavaju zabranjuje se svaki kasni povratak. Imate li komentar na ove dokumente? Jasno je da prvi krajiški korpus zna da veliki broj muslimana i Hrvata odlazi. Tu se radi o pitanju razdvajanja. Taj dokument je također napisan od strane Milutina Vukilića kao korpusa i čini se da se radi o pitanju razdvajanja i odlaska. Dvije posljedice za lokalno stanovništvo su ubijanja i hapšenja. Po vašem mišljenju, da li je glavni štab dobio informaciju od prvog krajiškog korpusa da su to posljedice njihovih operacija? Odgovor da, postoje naznake u mom izvještaju. I spominjem izvještaje prvog krajiškog korpusa u kojima se spominju ubistva. To sam naveo, ima brojnih takvih referenci koje govore o tome da je puno ljudi zatočeno u logore i to smo vidjeli u njihovim dnevnim borbenim izvještajima. Gospodin Traldi, ja bih predložio da se usvoje ovi dokumenti, prvo 02838, predsjedavajući sudeć, gospođo tajnice. Tajnica, taj će dokument dobiti broj 52875, časni sude. Sudac 52875 se prima u spis, gospodin Traldi, a sada još i dokument 02840, tajnica, to će dobiti broj 52876. Sudac 52876 prihvaća se u spis. A sada, gospodin Traldi kaže, a sada možemo li pogledati dokazni predmet 5353, stranica 38 na engleskom i 37 na BHS-u. Gospodine, kako čekam ovaj dokument, podsjetio bih vas da ste u svom svjedočenju rekli da u tom trenutku je glavni štab dobivao izvještaje o izbacivanju stanovništva iz Autonomne Republike Srpske Krajine, da prvi krajiški korpus hapsi ljude i da su oni uglavnom ne Srbi. Što je bila sljedeća primarna operacija Vojske Republike Srpske? Oni su osigurali teritoriju u maju i početkom juna i oni su bili uključeni u operaciju Koridor. Pitanje, sad bih htio se posvetiti genezi te operacije. Možemo li sada pogledati stranicu 38 na engleskom jeziku? Vidimo
na početku da je da se sastalo rukovodstvo Srpske republike, možemo li sada prijeći na stranicu 41 u oba, na oba jezika? Gospodine Traldi, da li to znači da smo na prethodnoj stranici trebali pročitati datum kada je održan ovaj sastanak? Gospodin Traldi, da. Oprostite, časni sude, to je bilo 31. maja, to ste trebali vidjeti, ispričavam se. A stranice 39 i 40 samo su nastavak istoga sastanka. Sudac Cori, gospodine Lukić, ako se ne slažete, morali biste nam to sada reći. Gospodin Traldi, na dnu ove stranice, gospodine, na oba dva jezika, general Mladić kaže, ako je došlo do odgovora na mobilizaciju u prvi krajiški korpus, tada ćemo raščistiti i očistiti Posavinu od Hrvata i sada možemo prijeći na sljedeću stranicu na oba jezika, molim vas. Negdje u sredini stranice vidite da je datum 1. jun 1992. godine, znači to je kraj sastanka koji je započeo prethodnog dana. Gospodin general Gladić kaže, moramo imati koridor oko Posavine, moramo uzeti oko Sarajeva jedan dio. Koji su to strateški ciljevi? Strateški cilj 2 je bio koridor u Posavini, a strateški cilj broj 5 je bio da se razdvoji dijelovi Sarajeva. Dakle, to se odnosi izravno ciljeve. Gospodin Traldi, možemo li sada pogledati 5474, stranica 2 na engleskom i na BHS-u? To će biti direktiva broj 1 i kako ju budemo vidjeli, pitat ću vas da li biste povezali ove bilješke sa sastanka sa onim što vidite u direktivi broj 1. Odgovor da, da, učinio bih to jer je došlo do slijeda događaja koji su proizašli iz ovog sastanka koji se održao 31. maja na ovome sastanku. Čuo se komentar da komandari korpusa dolaze na sastanak u srijedu, a srijeda je bio 3. jun. Dan nakon ovog sastanka 31. Vojska Republike Srpske je poslala instrukcije svim komandantima korpusa da dođu na sastanak 3. juna i da donesu karte svojih teritorija i da će se razgovarati o pitanjima koji se odnose na svaki od tih korpusa. Taj dokument je citiram u mom izvještaju. Časni sude, ja mislim da gospodin Braun opisuje dokument predmet broj D0098. Prijeđemo sada na stranicu 2 na engleskom i možemo preći, vidjeti dno te stranice. Prvo, ciljevi su opisani kao A, osigurati dijelova Sarajeva sa većinskim srpskim stanovništvom, očistiti područje oko Sarajevskog aerodroma i očistiti šire područje od preostalih grupa i pojedinaca koji pripadaju neprijatelju. Točka B sada je na stranici 2 na BHS-u. U tom dokumentu vidimo da se treba osigurati da postoji kontakt između Semberije i Bosanske Krajine i da ih se... Da li možemo reći da povezujete ove stvari sa bilješkama sa sastanka? Odgovor da, da. Mislim da je sastanak 31. maja i sastanak s komandantima korpusa, da se u isto vrijeme odvijao sastanak starijeg rukovodstva i vrlo je jasno i proizlazi iz tih diskusija na tim sastancima i iz direktiva da se želi osigurati dijelove Sarajeva sa većinskim srpskim sa stanovništvom. Koridor. Pitanje, molim da sada prijeđemo na stranicu 3. Tu se traži od prvog krajiškog korpusa da poduzme ofenzive
od Modriče do Boje, da li to vidite odgovor? Da, vidim to. A sada bih molio da se vidi, da vidimo dokument 65 ter 09841, to je zapovjed koju je prvi krajiški korpus izdao vrlo ubrzo nakon toga. Treba mi stranica 5 i na engleskom i na BHS-u. And here ovdje vidimo da prvi krajiški korpus opisuje svoje zadatke koji uključuje ofenzivna dejstva, a opštim pravcem Derventa, Modrića i Doboj Podnovlje. Da bismo povezali taj jezik sa direktivom koju smo vidjeli, da li nam možete nešto o tome reći? Odgovor da, to je zapravo preslika te direktive i čini se da general Talić je uzeo u obzir instrukcije koje je dobio i uključio ih u svoje vlastite instrukcije koje je onda izdao korpusu. Pitanje, možemo li sada prijeći na stranicu 4 na oba dva jezika? U prvome paragrafu nakon riječi neprijatelji možemo vidjeti sljedeće. U trećem redu, naoružavanje muslimanskih i hrvatskih snaga je već završeno i oni mogu početi akciju u bilo kojem trenutku. Svi koji su sposobni oružje se smatraju vojnim licima i neće se libiti upotrijebiti oružje. Imate li kakav komentar? Odgovor Marić ovdje uspostavlja vrlo agresivan ton i kaže, odnosno vjeruje da svatko tko je sposoban nositi oružje je potencijalni neprijatelj. Dakle, ne pravi se razlika između onih koji su možda članovima naoružanih organizacija. Kaže da svi koji su sposobni nositi oružje su potencijalni. I tu nema nikakvih pravljenja nikakvih razlika. Pitanje je da li je to u skladu sa onim što je radio prvi krajiški korpus i snage bosanskih Srba u autonomnom pokrajini Krajini kada ste pregledavali dokumente. Odgovor, ja nisam vidio puno razlike između korpusa. Znam da su ljudi koji su završavali u logorima bili ljudi koji nisu bili članovima nekakve vojne organizacije. A ja ne vjerujem da se pravila ikakva razlika. Gospodin Traldi, časni sude, ja bih predložio ovaj dokument na usvajanje. Gospođo tajnica, dokument pod brojem 09841 dobit će broj 52877, gospodin Traldi, a sada bih pozvao na ekran dokument broj 65 ter 9837. Molim gospodina Traldija da se približi mikrofonu. Hvala. Now we see... Sada vidimo da i general Mladić i general Talić se pojavljuju svojim imenima na ovoj karti. Što to znači? Odgovor, to znači da je to bila formalna operacija, da su se general Mladić i general Talić dogovorili o toj operaciji i da se odnose na direktivu i ova dva potpisa značili li o tome kako bi ovu operaciju trebalo provesti u djelu.
Sudac Fluge, mogu li vas pitati da li vidite potpise ili je to samo naštampana imena? Svjedok, mislim, to su samo naštampana imena, časni sudija. Gospodin Traldi, časni sudija, bih predložio ovaj dokument za usvajanje. Sudac Ori, molim vas da pogledam samo da li postoje engleski prijevod za riječi na ovoj karti. Da, imamo engleski prijevod, jer vidimo... Da, vidimo to. Pitao sam se što piše u ljevom gornjem uglu, a vidim da na engleskom prevodu kaže odobravam. General pukovnik Ratko Mladić, gospodin Lukić, prigovor, jer ovo nije nešto na čemu smo raditi, na čemu se radilo, nema potpisa, ovo je moglo nastati i biti stvoreno bilo gdje, u bilo kojem trenutku. Sudac Ori, gospodin Traldi, možete li nam reći od kuda je potječe karta? Gospodin Traldi, časni sude, u mojim bilješkama stoji da je to iz kolekcije prvog krajiškog korpusa. Sudac Ori, gospodin Lukić, vi kažete da je možda ovo krivotvoreno, gospodin Lukić. Ovo nije dokument radni na kojem je bilo ko radio. Ne možemo raditi s dokumentom koji nije potpisan, gospodin Traldi. Nemam ništa protiv da se označi za identifikaciju u ovome trenutku. Gospodin Lukić kaže da bi bilo zabranjeno bilo kome raditi na temelju dokumenata koji nisu potpisani. Sudac Ori, dobro, i sudsko vijeće. Vijeće. Prigovor se odbacuje. Nitko nije tvrdio da je bilo tko radio na temelju ove karte ili da bi otpočeo operaciju samo na temelju ove karte. Stoga se prigovor odbacuje i usvojiti. Gospođo tajnice, molim vas broj. Tajnica, ovaj dokument pod brojem 09837 postaće dokazni predmet pod brojem 52878, sudac Ori, i usvaja se u spis predmeta. Gospodin Traldi, a sada bih želio govoriti o logorima. Malo prije ste spomenuli logore i želio bih pozvati dokument pod brojem 5377. Can you describe what... Možete li opisati važnost ovog dokumenta, ako ga prepoznajete odgovor? To je dokument koji je bio u arhivu prvog krajiškog korpusa i to je uputstvo glavnog štaba koje je došlo do svih korpusa, a radi se o uspostavanju logora za ratne zarobljenike. U tom vrijeme je već postala manjača i osnovaju je prvi krajiški korpus, a ovo je formalna instrukcija za otvaranje logora u drugim korpusima. Postoji puno rukom pisanih komentara na marginama i ovdje vidimo da je general Talić napravio te bilješke ili njegovi oficiri. I čini se da se treba na temelju toga izdati novi dokument ili recimo ovdje mi vidimo da je da pomoćnik komandanta za moral pukovnik Vukolić mora posjetiti manjaču. I također postoji jedan dodatak koji su njegove obaveze, odnosno da se mora držati ženevskih konvencija. Gospodin Traldi, možete li komentirati o tome da dokumentu
kaže da postoji obaveza da se drži žena i da se poštuje ženevske konvencije. Odgovor. Da, čini se da je Vojska Republike Srpske bila svjesna da postoje obaveze koje oni imaju kad se radilo o tretmanu zatočenika i zarobljenika i da o tome informiraju svoje korpuse. Pitanje u vojsci, kakav bi odgovor očekivali ako se izda naređenje i ako se to naređenje ne ispoštuje? Kakav bi trebao biti odgovor? Odgovor, vojska nije različita od drugih organizacija ako se izda nekakvo naređenje i ako se to naređenje ne ispoštuje, treba doći do sankcija, do nekakve kazne. Pitanje je li se to, takav odgovor može negdje vidjeti u prvom krajiškom korpusu, odgovor u smislu kojih aktivnosti, pitanje kršenje obaveza koje proizlazle iz naređenja, na primjer da se tretira zarobljenike u skladu sa ženevskim konvencijama i međunarodnim zakonima. To vidimo u točki 2 na prvoj stranici, da li ste to vidjeli, da li se to dogodilo? Odgovor, ne, to nisam vidio. Pitanje, da li ste vidjeli nekakve evidencije iz Banjalučkog vojnog suda? Odgovor, da, vidio sam to. Prije nekog vremena pregledali smo evidenciju vojnog suda u Banjaluci i nisam primijetio da se ova vrsta aktivnosti, odnosno tretman zatvorenika, bilo istraživao ili da je bilo nekakvih sankcija. Nisam vidio nikakve druge aktivnosti koje su uključivale ubistva i pljačke i da je došlo do sudskih procesa protiv vojnika. Vojnici su se vrlo ponašali tako da su jedan na drugoga pucali ili takve stvari, ali nije bilo nikakvih sankcija u prvom krajiškom korpusu. Pitanje, kad se interpretira ovakva vrsta zapoveđenja, što znači za podređenog ako ovakva vrsta zapovjedi se ne provodi u djelo? Odgovor, znate što, disciplina je ključna funkcija u vojsci i ako želite da bude discipline, ne možete očekivati da vojska neće obavljati svoje zadatke. Ako pojedinci ne budu kažnjeni za kršenje ovakvih zapovjedi, onda takve zapovjedi postaju besmislene s jedne strane, a s druge strane pojedinci misle da mogu proći bez ikakvih posljedica i to dovodi do povećanja takvih nepoštivanja naredbi. Pitanje, u vašim izvještajima kažete, odnosno citirate određen broj novinskih članaka o tome što se događalo u logorima. Da li vi ste nam vi mogli reći da li je prvi krajiški korpus bio svješten tih izvještaja u međunarodnoj štampi o tome što se događalo u logorima? Odgovor. Znam da postoji bar jedan takav direktan primjer, a to je da je ono što je o čemu se pisalo u međunarodnim medijima imalo štetan efekat. Pitanje, da li su takva saznanja dosezala do glavnog štaba? Odgovor. Znam da je glavni štab znao što se događa u Manjači. Nemam dnevne borbene izvještaje glavnog štaba na osnovu kojih mogu reći da su znali, no pretpostavljam da ako je znao prvi korpus, dakle krajiški korpus, ako je znao što se događa u međunarodnim medijima, imajući na umu da je vodstvo RS-a bilo aktivno uključeno u pregovore, te da je postala veza sa glavnim štabom VRS-a, onda je glavni štab vjerojatno bio upoznat sa odnosima u zatočeničkom logoru, posebno u 7. i 8. mjesecu 1992. Pitanje, molim sada P230. Sudac Moloto, prije toga primijetio sam da je na BHS verziji neka rukom dopisana opaska, no to ne vidim u prijevodu na engleskom. Tužitelj, ako pogledate ispod onoga gdje piše
tretman ratnih zarobljenika. U zagradi ćete vidjeti da stoji rukom pisanu u margini. Sudac Moloto, a oprostite, hvala vam. Predsjedavajući, molim da mogu li postaviti sljedeće pitanje, gospodine Brown. Rekli, kada su vas je pitao o tome da li je saznanje o tome dosezalo do glavnog štaba, rekli ste, znam da je glavni štab bio upoznat sa onime što se događalo u Manjači. I kada nudite pojašnjenje, kažete, ali trebali su znati, odnosno vjerojatno su znali. Tu više ne govorimo o činjenicama, već o nekakvom zaključku koji se djelomično temelji na pretpostavci. Pročitat ću zapisnik. Pretpostavljam da ako je prvi krajiški korpus VRS-a znao za ono što se događa i imajući na umu da je postojala veza sa vodstvom RS-a, to je dosta složeno rezoniranje, a ne direktan zaključak koji možete izvesti na temelju dokumenata. Biste li se složili sa mnom? Odgovor, da, nemam arhivu glavnog štaba, niti dokumente glavnog štaba koji to pokazuju, no na primjer, znam sljedeće. Kada je Međunarodni crveni križ posjetio logor Manjaču u 7. mjesecu, izvještaj kojeg je napisao prvi krajiški korpus o toj posjeti, uključivao je i kritiku koju je uputio Međunarodni crveni križ. I to je proslijeđeno glavnom štabu. Taj dokument je poslat 16.7. I taj dokument je stigao do glavnog štaba prije uputa Karadžića u kojima je bio priložen i izvještaj MKCK. Dakle, to je jedan primjer gdje se vidi da je glavni štab VRS-a od prvog korpusa dobio naznake problema koje je primijetio Međunarodni crveni križ u logoru sredinom 7. mjeseca. To je jedan aspekt. Tužitelj, ako mogu, pokazao bih P230. Mislim da gospodin Brown priča upravo o tom dokumentu. Predsjedavajući, da, nema problema, no prije toga, gospodine Brown, pažljivo sam slušao početak vašeg odgovora na moje pitanje. Rekli ste da nemam arhivu glavnog štaba i dokumente glavnog štaba koji to pokazuju. Mogli ste reći nemam arhivu glavnog štaba i dokumente glavnog štaba, tako da ne znam da li su znali. Vidite li u čemu je razlika? Vidite li razliku između toga kako sam ja to sročio, a kako ste vi to sročili? Vi ste rekli, nemam dokaze onoga što znam da je bilo, a ja sam rekao, nemam dokaza i zato ne znam. Odnosno, ne znam barem što bi moglo postojati u takvim dokazima. Molim vas da budete vrlo striktni u tom smislu, a ne da kažete nemam, pa zato to ne mogu dokazati, ali da imam, mogao bih sigurno. Jer ako nemate dokaza, sve ostalo je otvoreno. Htio sam samo to da imate na umu, jer sam pažljivo slušao ne samo sadržaj vašeg svjedočenja, već i jezik koji koristite, terminologiju. Izvolite, gospodine Traldi, tužitelj. P230, molim. Jeste li malo prije govorili o ovom dokumentu? Odgovor da. Pitanje. Vidite da je poslat glavnom štabu te dobojskoj operativnoj grupi. Odgovor da. Pitanje. Jeste li vidjeli odgovor glavnog štaba u to vrijeme, recimo 16.7.1992. dok ste pregledavali dokumente?
Odgovor. Nisam vidio bilo kakva uputstva u korpusa koja je korpus dobio, a kojima se traže neke bitne promjene na temelju uputstava. Pitanje. Molim 65R06982, to je naredba generala Mladića koja je uslijedila nakon nekoliko tjedana. Svjedok, postojalo jedno uputstvo izdato kasnije, ali mislim da je to bilo na temelju Karadžićevog zahtjeva. Tužitelj, doći ćemo i do toga za koji trenutak. Naređujem, dokument navodi sljedeće. Odmah poduzeti mjere preko MUP-a i vlasti da se uredi logore ratnih zarobljenika u vašoj zoni odgovornosti, da ih se pripremi za posjete stranih novinara i timova Međunarodnog crvenog križa. Možete li nam reći što se događalo u tom smislu na temelju dokumenata koje ste pregledali između 16.7. i 3.8. Odgovor. Nakon posjete MKCK neki su se članci pojavili u medijima koje je napisao Roy Goodman i to je bilo krajem 8. mjeseca. Usporedo s time odvijali su se pregovori u Londonu. Čini se da su se pregovori dotakli pitanja logora, te da je postignut dogovor o tome da strani novinari mogu posjetiti te logore početkom 8. mjeseca. Vjerojatno je to bila reakcija na kritiku koju je uputio Goodman u svojim člancima u vezi sa zatočeničkim centrima u Krajini. Dakle, pred nama je uputstvo glavno koje je spušteno korpusu, gdje se naznačuje da treba dopustiti takve posjete. Pitanje. U dokumentu se pominje plan posjete logorima, uključujući Keratem, Omarsku i Manjača. Jesu li novinari posjetili te logore u to vrijeme? Odgovor, jesu. Pitanje. I kako je to prošlo? Odgovor. Ustvrdio bih sljedeće. Osim toga što je dopušten pristup, čini se da je način na koji je opisana situacija nešto što je utjecalo da pogoršanje uvjeta za Srbe nakon tih posjeta. Dakle, Srbi su se našli u lošijoj poziciji. Pitanje. Molim da se ovo uvrsti. Sudac Molito. Gospodine Brown, rekli ste na stranici 44, red 16. To su bile loše lokacije i situacija je pogoršana za Srbe nakon tih posjeta. Svjedok, možda se nisam dobro izrazio. Kako bi se umirilo kritike do kojih je došlo krajem 8. mjeseca, dopušteni su posjeti, a 5. su novinari posjetili logore. Novinari su o tome pisali na način da je situacija u stvari gora i to što su dopušteni posjeti nije poboljšala situaciju, već je samo stvorena takva situacija da su logori otvoreni za posjete međunarodnim medijima. Sudac Molito, hvala. Predstavnica tajništva, dokument 06982, postaće 52879, predsjedavajući. Sada je to u spisu. Pitao bih vas sljedeće, gospodine Brown.
Ranije smo pogledali izvještaj MKCK za koji ste rekli da se iz njega vidi da je glavni štab znao što se događalo u logoru Manjača. Kritike iz tog izvještaja biste li se složili sa mnom da to ne pokriva sve stvari koje su se mogle događati u tim logorima. Tu se tek djelomično dotiče onoga o čemu je ovo vijeće puno slušalo, o tome kako su ljudi prebacivani u logore, kako su ljudi umirali tijekom prevoza. No ništa od toga ne nalazimo u izvještaju na temelju posjete MKCK. Slažete li se? Odgovor. Mogu li ponovno vidjeti dokument? Onaj koji je upućen glavnom štabu? Predsjedavajući. Je li to bilo 5230, gospodine Travli, tužitelj? Da, u stvari imamo dva koji nam mogu pomoći. Predsjedavajući. Onaj od 16.7. tužitelj? Da, 5230. By far earlier than the... Predsjedavajući, što je puno ranije od onog drugog. Tužitelj, tako je. If you need to look... Ako trebate pogledati iduću stranicu, slobodno zatražite to, gospodine Brown. Svjedok, molim drugu stranicu. Molim da se sada vratimo na prvo. Predsjedavajući, pitao bih vas nešto o drugoj stranici i to je onda moje drugo pitanje. Da li u izvještaju nalazimo sve ono o čemu je vijeće slušalo u ubojstvima i ostalom? Jer na stranici 2 vidimo da je se glavni štab obavještava o nekoliko razloga, te se objašnjava da nezadovoljstvo nije zbog toga kakvi su uvjeti u logoru, već se navode neki drugi razlozi za nezadovoljstvo MKCK. Svjedok, smatram da su kritike na stranici 1... se ne smatra da je MKCK nezadovoljan uvjetima, već da postoje drugi razlozi za nezadovoljstvo. Svjedok, da, autor navodi neke razloge zbog kojih po njemu kritike nisu opravdane. Dakle, u tom smislu odgovor je da. Predsjedavajući, dakle, o tome se izvještava glavnom štabu. Odgovor da. Predsjedavajući, dakle, sad možemo na prvu stranicu. Svjedok. Kritike koje je MKCK uputio prosljeđuju se glavnom štabu. A to su da nema dovoljno hrane, da zatočenici gube težinu, da postoji rizik od izbijanja epidemije, zatim mislim da im nešto ranije nije dopušteno da vide neke pojedince, zatim postoje zdravstveni problemi zatočenika, te se navode i svježi tragovi krvi na zatočenicima u logorima. Čitajući ovo, ja mislim da su to bitne kritike.
predsjedavajući. Ne pitam vas jesu li to bitne kritike. Moje pitanje je sljedeće. Ako govorimo o to je glavni štab znao o događanjima u Manjači, da li ovaj izvještaj uključuje i druge događaje o kojima smo mi puno slušali, recimo ubijanja? Ako je negdje pronađena krv, to ne znači da je netko ubijen. Svjedok. Da, naravno, tu se ne pominje ubijanje. Tu se aludira na neke druge loše uvjete. To je moj odgovor. Predsjedavajući. Dakle, ako se baziramo na ovom dokumentu, onda možemo govoriti samo o tome da je glavni štab bio djelimično upoznat. Svjedok. Da, po tim pitanjima. Možda to nije dio... Ne, staću ovdje. Tužitelj, možemo li sada dobiti 65 ter 26... Ispreka prijavitelja, 03326. Predsjedavajući, možda moram dodati nešto. Ovo pitanje sam dodao zato što je moj dojam bio da ste vrlo lako zaključili da je glavni štab znao za to što se događalo u Manjači, ali u izvještaju nema toga. Dakle, možda bi jedan oprezniji zaključak bio prikladniji. Odgovor, slažem se. Očito postoji ono što se spominje u početkom 8. mjeseca kada su zatočenici stizali u Omrsku, da je bilo smrti tokom prijevoza. I to je bilo u dnevno borbenom izvještaju koji je stigao do glavnog štaba. Na temelju ovog dokumenta slažem se s vama, tu se ne pominju konkretna ubojstva, no meni to ukazuje na to da MKCK iznosi određene kritike sa kojima je glavni štab upoznat. Predsjedavajući, nastavite. Tužitelj, u ovom dokumentu na stranici 1, gospodin Lukić, oprostite, intervenirao bih zbog zapisnika. Nakon vašeg pitanja, u redu 6 do 10 na stranici 48, svjedok je dva put rekao slažem se. Odnosno, rekao je predsjedavajući, mislim da ste u pravu. Mislim da se svjedok složio sa onime što sam ja primijetio. Idemo dalje. Gospodine Traldi, tužitelj. U ovom dokumentu vidimo sljedeće riječi. Poštovani predsjedniče, šaljem vam primjerke izvještaja o situaciji u Manjači i Bileći koje sam upravo dobio. U vezi s tim izvještajima poslao sam pismo Korneliju Somarugi, predsjedniku MKCK i generalu Ratku Mladiću. Pred dnu stranice vidimo potpis i pečat gospodina Karadžića. Molim stranicu 5. Gdje u točki 2 stoji svih 8 delegata koji su bili u logoru primijetili su na zatvorenicima znake skorašnjih i često surovih batinjanja. To su najčešće bili sveži hematomi zadobijeni u periodu nakon njihovog dolaska u Manjače. Da li ovo potkrepljuje zaključak koji ste upravo iznijeli, a to je da je glavni štab znao za zaključke MKCK? Odgovor da. I ovo je vrlo kritičan izvještaj o uvjetima. Pitanje, stranica 6 na engleskom i 7 na BHS-u, molim. Ispod riječi preporuka MKCK vidimo sljedeće. Logor u Manjači nije pogodan za smještaj zatvorenika i trebao bi da se zatvori. Možete li to prokomentirati? Odgovor.
Pa to je to što piše. To su preporuke prestižne organizacije koja se bavi upravo takvim radom i koja globalno prati uvjete u logorima u svijetu i tu jasno navodi da Manjača nije pogodna za smještaj i da ju treba... Tužitelj, hvala. Časni sude, nudimo ovo na uvrštavanje. Predsjedavajući, tajnice, predstavnice tajništva, dokument 3326 postaće P2880. Predsjedavajući, uvrštava se u spis. Molim da se vratimo na prvu stranicu dokumenta. Gospodine Brown. Zadnja rečenica u ovom kratkom pismu, što je stranica 1 dokumenta, to je pismo Radovana Karadžića, tamo se spominju životni uvjeti u zatvorima na našem teritoriju koje drže civilne vlasti. Imate li kakav komentar o tome što se tu spominju civilne vlasti? Ne znam baš na što je Karadžić mislio kada govori o civilnim vlastima ili da li tu uključuje i vojne vlasti. I da li tu uključuje neke zatočeničke logore. No, mislim da je težina tu na riječi poboljšati. Predsjedavajući, to vidim, no moj fokus je na nečem drugom. Gospodin Karadžić je očekivao da vlada poduzme hitne mjere putem Ministarstva pravosuđa i unutarnjih poslova. Dakle, ne govori se o vojsci. On jasno naznačuje civilne vlasti kao one koje su nadležne da se bave uvjetima u tim logorima. Tražio sam vaš komentar o tom aspektu ove prepiske. Svjedok, nisam siguran da mogu dodati nešto više od ovoga što ste vi već objasnili. Predsjedavajući, pa ja nisam ništa objasnio. Svjedok, mislim da ne mogu ništa dodati. Očito se ne pominje civilne vlasti ili obranu ili glavni štab, imajući na umu da je Manjača vojni logor. Mislim da Karadžić traži hitne mjere da se poboljšaju uvjeti u tim logorima. Predsjedavajući, u kontekstu svih dokumenata koje ste pogledali, da li je vaše mišljenje da je gospodin Karadžić ispravno okarakterizirao logore kao one koje drže civilne vlasti ili smatrate da u kontekstu dokumentarnih dokaza to ne stoji? Da to nije ispravna kvalifikacija toga tko drži te logore. Ali nije sasvim jasno na što on misli, tako da mislim da ne mogu odgovoriti. Predsjedavajući, ja to čitam da civilne vlasti nisu u liniji rukovođenja i komandovanja vojne strukture. Svjedok, slažem se, predsjedavajući, i nema razloga da se to čita na bilo koji drugčiji način. Svjedok, nema, predsjedavajući, što bi trebalo značiti da glavni štab nije imao ulogu u tome. Svjedok, meni ovaj jezik nije jasan. Ne znam na što on misli. Iz mog iskustva kao vojnog oficira, ako vojska drži pojedince u zatočeničkom logoru, oni su njihova odgovornost. I vojska je odgovorna za uvjete pod međunarodnim pravom. Predsjedavajući, dakle, da li ne znate što to znači ili mislite da se ovim jezikom prikriva uloga vojske u držanju, recimo, Manjače?
svjedok. Pretpostavljam da tko god drži neku objekt, onda je u njegovim rukama i na to je mislio. Civilne vlasti znače recimo policijski logor koji oni vode ili vojni logor koji se daveći. A ono što se pominje u kontekstu dokumenata koje ste proučili, Manjača i Bileća, odgovor, to su bili vojni objekti, predsjedavajući. Dakle, vi se ne slažete sa kvalifikacijom koju nudi Karadžić, da su to logori koji drže civilne vlasti. Odgovor, da. Te logore je držala vojska, predsjedavajući. Dakle, ne civilne vlasti, to je vaš zaključak. Svjedok, da. Sudac Fluge, imam još jedno pitanje. Na kraju prvog odlomka stoji da je gospodin Karadžić poslao pismo predsjedniku MKCK i generalu Ratku Mladiću. Dok ste proučavali dokumente, jeste li naišli na pismo upućeno generalu Mladiću? Odgovor, nisam. Sudac Fluge. Kako onda shvaćate to što on spominje da je poslao, da je Karadžić poslao pismo generalu Mladiću? Odgovor. Možemo li ići na iduću? Sudac Fluge. Mislim da je jedini prilog izvještaj MKCK. Svjedok. Nisam vidio primjerke pisama. Tužitelj, da se nadovežem na pitanja sudaca prije pauze. Predsjedavajući, izvolite. Tužitelj, po vašem shvaćanju, tko je bio zapovjednik logora Manjača? Odgovor, pukovnik Božidar Popović. Pitanje, a u lancu komandovanja, ko je bio iznad njega? Odgovor, general Talić. Pitanje, a Talićev... Predsjedavajući, usporite, molim. Znam da možete razmišljati brže od ovoga, ali morate pauzirati između pitanja i odgovora. Tužitelj, časni sude, zbog toga što to nisam učinio, odgovor svjedoka u redu 24 nije ušao u zapisnik. Dakle, ko je bio iznad pukovnika Popovića? Odgovor, general Talić, komandant prvog krajiškog korpusa. Pitanje, a iznad generala Talića? Odgovor, general Talić je bio odgovoran komandantu glavnog štaba generalu Mladića. Da se nadovežem na pitanje suca Flugea, molim dokument 65R00640. At the top here. Pod riječima poboljšanje uslova za smještaj ratnih zarobljenika stoji predsjedništvo SRBiH dostavilo nam je pismeni izvještaj o stanju ratnih zarobljenika u logoru na Manjači koju je načinila Međunarodna komisija Crvenog krsta prilikom svojeg boravka u navedenom logoru 17.7.1992. Da li iz ovoga možete zaključiti nešto o tome da li je glavni štab dobio nešto od podataka iz dokumenta koji smo upravo vidjeli, kojeg je potpisao Karadžić? Odgovor, da. Čini se da je glavni štab dobio taj izvještaj. Tužitelj, časni sude, nudimo ovaj dokument na uvrštavanje. Predsjedavajući, tajnice, predstavnica tajništva. Dokument 00640 dobit će broj P2881. Predsjedavajući, uvršta se u spis. Gospodine Trali, idemo na pauzu. Nastavljamo. A recite nam nakon pauze koliko vam još minuta treba, molim, ne sekundi. Tužitelj, bilo je nekih pitanja vijeća, zato što je to važan materijal, tako da će mi trebati možda polovica te sjednice. Predsjedavajući, u redu, onda idemo na pauzu nakon što svjedok napusti sudnicu.
Nastavljamo u 12 i 15. Ustanite, molim.